Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o 3 najgore simptoma bolesti vaše kralježnice i bolesti vaših leđa. Ja vam zadnje 23 godine, dakle svake godine tisuće osoba izliječim od bolesti sa leđima i to je nešto ono što ja najučestalije radim u svojoj ordinaciji. Međutim, nažalost, ove vrste bolesti i oboljenja su danas toliko učestale da su se te granice problema sa leđima značajno smanjili u zadnjih, 20 do 30 godina. Ono što se događa, ja vam svakodnevno u ordinaciji vidim čak osobe u 20-ima i 30-ima, što je nekad bilo apsolutno izuzetno male šanse da imaju problema sa leđima. Međutim, ovaj moderan način života, previše sjedenja, premalo vježbanja, previše konzumiranja loše hrane, stresa, nespavanja, puno toga utječe da vi imate bolesti leđa. I što će se kod vas dogoditi? U najvećem broju slučajeva ćete imati problema sa donjim dijelom leđa. Kasnije ću vam govoriti koji su jako kritični simptomi koji vama zahtijevaju stručnu i hitnu medicinsku pomoć. U 70% slučajeva ćete imati problema sa donjim dijelom leđa, u nekakvih 20% slučajeva ćete imati problema sa vratom i u 10% slučajeva ćete imati problema sa prsnim dijelom same kralježnice. I što ćete vi dobiti? Dobiti ćete nekakve bolesti koje se nazivaju diskus hernija, ischias ili lumboischialgija, protruzija diska, bulging disk, dobit ćete nešto što se naziva spinalna stenoza, dobit ćete nekakve promjene koje se nazivaju degenerativne promjene i okoštavanja, pa ćete imati neku vrstu bolesti koje se naziva spondiloza i artrotske promjene i puno toga će vama stvoriti izuzetno veliku problematiku sa vašim leđima. Kada vama zahtjeva se stručna hitna medicinska pomoć, prije svega morate mi voditi računa. Kada god imate bilo koji simptom koji je u vašem tijelu prisutan, a posljedica je problema sa leđima, smijete ga u najvećem broju slučajeva trpiti 10 do 12 dana. Ajde, molim vas, ovo mi je jako ključno za reći jer veliki broj vas to neće ni slučajno napraviti. Mi svi koji se bavimo medicinom i svi koji se bavimo recimo stručnom ovakvim vrstama bolesti i oboljenja, nama je super jednostavno u onim početnim fazama bolesti izliječiti ovakvu vrstu problematike. Međutim, vi u najvećem broju slučajeva ćete se potpuno pogrešno liječiti od vaših bolesti leđa i vaša problematika će trajati 2 tjedna, 3 tjedna, mjesec, 2, 3. Ja imam ovdje pacijente koji imaju po 10 godina problema sa leđima. Jer me shvaćate šta se događa. Svaki tjedan što prođe kasnije, a vas i dalje boli i imat ćete one simptome koje ću vam nabrojati, nama je to puno teže kasnije zaliječiti. I zato molim vas, vodite mi računa o ovim ključnim simptomima. Prvo i osnovno, imat ćete mi osjećaj žarenja, trnjenja i peckanja koje će putovati u vaše tijelo. Specijalno kada govorimo o donjem dijelu leđa, vaši trnci, žarenje i peckanje će putovati u kukove, niz natkoljenicu, potkoljenicu i u najtežim slučajevima ove vrste simptoma će vama završiti u stopalo. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome. Žarenje, trnjenje, peckanje i slični simptomi ako vam putuju niz nogu i što više putuju niz nogu prema stopalu, to je situacija lošija. I kada vaši ovi simptomi odu do stopala, znači da ste u izuzetno teškoj situaciji, vama treba apsolutno hitna medicinska pomoć i pravilno liječenje bez nuspojava. Trnci, žarenje, peckanje koje putuju u noge iz donjeg dijela leđa, a kada imam problema recimo sa vratnim dijelom kralježnice, nama će ti simptomi putovati niz ruke. I kada mi osjećate trnce, žarenje, peckanje sve do prstiju, ovdje znači da ste u izuzetno teškoj situaciji. Isto tako kada govorimo o samom prsištu, u prsnom dijelu kralježnice imat ćete osjećaj trnjenja, žarenja, peckanja koji će putovati prema prsnome košu i ako mi osjećate sve do ovdje do srca, stezanje, žarenje, peckanje, jako lako moguće da imate problema sa naprednim fazama bolesti kralježnice. To je na prvom mjestu. Na drugom mjestu morate mi itekako voditi računa. One izuzetno teške situacije će vama dovesti do toga da ćete početi gubiti kontrolu pokreta. Što konkretno znači kad imate problema sa donjim dijelom leđa, vi kada želite hodati, želite podignuti se recimo na prste ili napraviti nekakve pokrete sa nogom, vi to nećete biti u stanju jer imate izuzetno veliki problem sa leđima. Dakle, gubitak osjeta u vašim nogama ili gubitak osjeta isto tako rekli smo u rukama jer je problem sa vratnom kralježnicom. Jednostavno vaši prsti ne funkcioniraju kako treba. Nemate adekvatnu količinu snage, to je itekako povezano sa ovom vrstom problematike. Dakle, gubitak osjeta i gubitak kontrole pokreta nam je jako bitan. I ono što još je ključno za reći,
I još moram jako napomenuti jedan izuzetno teški simptom što se, hvala Bogu, javlja izuzetno rijetko, biti će vam inkontinencija, odnosno nemogućnost kontroliranja vaših crijeva i recimo čak i kontrole mokraćnog mjehura i slično, jer je vezan puno puta uz izuzetno veliku problematiku, dakle problema sa donjim dijelom kralježnice. I morate voditi isto tako računa. Jedan od onih ključnih simptoma koji će uvoditi dakle vašu ozbiljnu perspektivu, naravno da će biti osjećaj boli. Što je osjećaj boli jači, vaši simptomi su naravno gori i što osjećaj bolova isto tako putuje dulje niz noge, ruke ili prema prsištu, može itekako potencirati jako veliku problematiku vezanu sa vaša bolesnim leđima. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome. Kao i uvijek, vama je ključno da vi vašu bolesnu kralježnicu liječite na potpuno prirodan, pravilan način. O tome sam puno puta pričao na mome kanalu, jer jedina šansa da vi jednog dana budete kompletno zdravi, specijalno ovih vrsta bolesti i oboljenja, morate kombinirati pravilne terapije, nešto što se naziva metode fizikalne terapije, ali to vam nikada neće biti dovoljno. Vi ćete morati apsolutno promijeniti vaš način života, vašu prehranu, uvesti jako bitne nutrijente, minerale, vitamine i ostale stvari koji će značajno poboljšati situaciju sa vašim leđima. Samo morate pronaći pravilnog medicinskog stručnjaka koji će ovu vrstu problematike vama adekvatno liječiti, pravilno, trajno, sigurno i bez nuspojava. To vam je apsolutno cilj. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koju sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknete na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu i postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja ću se naravno potruditi vama svaki dan dati nove zdravstvene informacije koje će značajno poboljšati vaše zdravlje na potpuno prirodan način. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno liječenje bez ikakvih nuspojava. U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašemu životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdravi i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.